Dobar vam dan, poštovani gledatelji i gledateljice. I ovog tjedna vodimo vas Podravinom i Prigorjem i zanimljivim događajima koji su obilježili protekli tjedan. Ostanite s nama. Učenici svih područnih škola osnovne škole Sokolovac od sada imaju svoj kutak za čitanje. Koliko se vesele učenici područne škole Mala Mučna, pogledajte u idućem prilogu. Projekt Biblioceker kojim školska knjižnica putuje u područne škole ostvario je dugo očekivani san najmlađih učenika te im omogućio mali književni kutak u svakoj školi. Bila je to jedna ideja koja je nastala, ajmo reći, iz očaja, jer smo zaključili da u područnim školama učenici zaista nemaju nikakvu literaturu koja bi im bila na dohvat ruke, koja bi ih uopće poticala na čitanje. U matičnoj školi je ipak knjižničarka i školska knjižnica, pa onda su oni već u početku su učenici u matičnoj školi u nekakvoj boljoj poziciji što se toga tiče. I već nas je par godina to mučilo, ali nikako nismo uspjeli osigurati sredstva i napraviti taj prvi korak. I onda se tu pojavila Zaklada Zamah. Zaklada Zamah prepoznala je ovaj projekt te su na natječaju Naš doprinos zajednici osnovnoj školi Sokolovac donirali 10.000 kuna za provedbu građanske akcije Biblioceker. Zaklada Zamah se bavi razvojem filantropije, a usko vezano, dakle, nama je cilj razvoj filantropije kod najmlađih, kod djece, naročito osnovnoškolske. S tim u vezi naglasak stavljamo na škole koje se nalaze, dakle, u zabačenim mjestima, naročito područne škole koje su u svim potrebama. Ono što je nama jako bitno, želimo nekako zadržati život u malim lokalnim zajednicama, a mislim da razumijemo svi da se radi o tome da djeca čine zajednicu, prema tome ukoliko uspijemo zadržati djecu u zajednicama, mi smo uspjeli. Zahvaljujući vrijednoj financijskoj podršci, uredili su knjižane kutke u 4 područne škole. Danas smo dobili foteljicu, učiteljica je donesla tepihić, sve smo slagali kutak svi zajedno i tako dalje. A što ćete raditi u tom kutku? Čitat ćemo i naučit ćemo se više prvašići i drugašići čitati. Jel ti voliš čitati? Da. Koliko čitaš? Pa sada dok smo dobili lektire smo čitali onda svaki dan po 2 strane. I koja je tvoja najomiljenija knjiga? Imaš li? Nemam, ali inače je Petar Pan. Osim uređenja kutka za čitanje, ovom su akcijom željeli povezati generacije i uključiti i lokalnu zajednicu. Akciji se pridružilo Društvo žena Sokolovac, koje su u svoje vrijeme nesebično darovale najmlađima. Aktivnost Priče iz Sekera je trajala 4 tjedna. I svaki dan smo išli u jednu područnu školu, jedna žena iz društva žena je išla djeci čitati priče. To je bilo toliko toplo i divno, jedna razmjena životnih iskustava. Žene su doživjele kako je to biti u školi, koliko djeca zapravo još uvijek žele čuti i žele doživjeti njihova iskustva i koliko im je važno da im neko čita, neko odrasli, da im je to uzor. A učenici su doživjeli i uzbuđenje da im neko dolazi u njihovu dnevnu rutinu. Doživjeli su znači iz tog bibliocekera, ali su im vadili priče, to je bilo onako uzbuđenje na nivou. Ovako je akcija od velikog značaja kako za školu, tako i za cijelu lokalnu zajednicu. Mi već godinama se borimo sa tim poticanjem čitanja, najviše zahvaljujući mojoj kolegici knjižničarki Nataši. Stalno pokušavamo smisliti na koji način približiti knjige, čitanje, čitalačku kulturu, pogotovo djeci na selu, mada ni u gradu, danas u moderno vrijeme nije ništa drukčije. Znači puno. Već godinama u proračunima niti od države, niti od lokalne uprave ne dobivamo nikakva sredstva za knjige, tako da se moramo okrenuti nekakvim alternativnim putevima da dođemo do toga. Evo sad uspijamo. Mislim, ekskluzivno imam informaciju da od ove godine će nam se vratiti u knjige za školsku knjižnicu u proračun, tako da je to jako dobra vijest. Djeca moraju biti okružena kvalitetnom literaturom da bi se u njima potaknula prirodna dječja znatiželja i potreba za čestim posezanjem za knjigom te stvaranje navike čitanja.
istina je da djeca stvarno imaju otvoreno srce za priče. Jednostavno im moramo to dati. Ako ih okružimo svim ostalim stvarima, a ne slikovnicama, onda budu se koristili tim ostalim stvarima. Ako ih okružimo kvalitetnom knjigom, ako ta knjiga bude privlačna, lijepa, dobrog sadržaja, lijepih ilustracija, nema tog djeteta koju neće otvoriti, koju neće pogledati. A priče stvarno doživljavaju i vidim koliko ih oblikuju kroz godine školovanja. One su i odgojne, i moralno odgojne, i njihove emocije se razvijaju uz njih, općenito socijalne sposobnosti, uče o životu iz priča. Jako je lijepo vidjeti kad se zadube, kad im pričate priču koja ih povuče onako u neki svoj svijet, i onda onak, kad je kraj, onda se onak malo trgnu, ono, a, čiča miča, gotova je priča. Djeca još uvijek imaju to čisto srce koje može primiti lijepe stvari. Na važnost čitanja ne smiju zaboraviti ni veliki ni mali, a stvaranjem jednakih mogućnosti za sve stvara se i mlada perspektivna zajednica otvorena za nova znanja. Bijeli štap od velike važnosti za svaku slabovidnu i slijepu osobu, a na njegovu važnost podsjetili su nas i članovi Udruge slijepih Koprivničko-križevačke županije, obilježivši Međunarodni dan bijelog štapa. Međunarodni dan bijelog štapa obilježava se svake godine 15. listopada od 1964. godine, kada je Lyndon Johnson, tadašnji predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, taj datum proglasio danom bijelog štapa. Puno to znači jer na taj dan u biti slijepi upozoravaju na probleme, znači koje oni susreću tokom svojih života, sve što je negativno za njih i tako. Jako puno znači to što se danas opet mogu okupiti, ovdje jedan veći dio naših članstva, to je vrlo dobro, makar mi imamo radionice skoro svaki tjedan nekakvu, ali ovo je nešto posebno dok je Međunarodni dan bijeloga štapa. U Hrvatskoj je obilježavanje počelo 1996. godine, a Udruga slijepih Koprivničko-križevačke županije ove godine obilježila taj dan izložbom kiparskih radova članova udruge koje su izradili na radionici akademskog kipara Dragutina Ciglara. Bilo je vrlo zanimljivo i mogu vam reći da jednostavno sam oduševljen, jer prvi put u biti ovako na jedan, znači radili smo tematski jednu malu plastiku svaki na svoj način, i ja sam bilo oduševljen dok sam vidio na kraju kakvi su radovi i ja mislim da će i svi drugi ljudi sad koji će vidjeti ove radove da neće moći vjerovati da slijepe osobe mogu nešto tako načiniti. A plus toga da ste vidjeli kad su počeli raditi, to vam je bilo jednostavno, muha se mogla čuti. Svi su imali, i kad je to sve bilo gotovo, evo ja sam sve te radove retuširao, ispekao i oni će sad još posebno, sad smo stavili izvornu, to je bijela raku glina, i sad ću ja to ispeći u još jednom u električnoj peći, stavit ću samo bezbojnu kristalinu i onda će ostati to kao jedno kulturno, evo prvi jedan takav zahvat radionica sa slijepima, ja mislim da je ovo je nešto prekrasno. Što je za članove udruge značilo sudjelovanje na radionici i mogućnost izrađivanja umjetničkih djela, rekla nam je članica udruge Marica Lisjak. To je za mene nešto fascinantno, nešto što nisam mislila da bi ja kao potpuno slijepa osoba mogla napraviti. Sve što sam radila na svojoj skulpturi, to sam radila po opipu. Bila sam oduševljena sa onim što sam učinila. Znači, opip kod slijepe osobe, to je nešto najvažnije. Sretna sam zbog toga što sam bila i željela bi opet da prisustujemo i da radim, da se malo usavršim. Sigurna sam da ja to mogu. Udruga slijepih Koprivničko-križevačke županije brojnim aktivnostima pokušava pomoći svojim članovima u svakodnevnom životu. Pa Udruga slijepih pomaže kroz različite aktivnosti. Provodimo različite projekte i programe. Imamo tri videće pratitelja, što je jako dobro. To je jedna usluga koju vršimo kontinuirano, sad već 6 godina za redom. To je fenomenalno za naše slijepe, te naši videće pratitelji se dolaze u stanove, u kuće, odvoze naše članove gdje god treba. Znači, sve što im treba pomažu u tome smislu, mislim što se tiče bolnica, nekih institucija gdje mora obaviti neke stvari, kao što je Centar za socijalnu skrb, pomažu im tamo isto, da ih tamo ne odbijaju toliko, one su obučene da mogu puno toga napraviti, da ih jednostavno bolje prihvate ljudi u okolini.
Bijeli štap je pomagalo slabovidnim i slijepim osobama koje, kako oni kažu, zamjenjuje njihove oči. Toliko je važan da bez njega ne bih mogao ništa. Znači, ne bih se mogao kretati, ne bih mogao putovati. Mogao bih jako malo. Evo, ti si završio fakultet. Kakve su mogućnosti za slijepu osobu da pronađe posao? Kakva su tvoja iskustva do sada? Pa, nije toliko problem u samoj slijepoj osobi koliko je problem u tome da se ne poznaju mogućnosti slijepih osoba, jer danas ima i puno i open source tehnologija koje nam isto omogućuju i lakši pristup informacijama i lakše zapošljavanje. Tako da bi se trebalo na neki način poraditi više na svijesti poslodavaca nego da bi bila neka odgovornost slijepih. Igor je završio informatički fakultet u Varaždinu i diplomski studij na Akademiji glazbene produkcije, te time dokazao kako je uz marljiv rad moguće premostiti prepreke. Pa ja sam bio baš prva potpunosti slijepa osoba na fakultetu informatike. Fakultet sam se jako puno potrudio i svaka im čast. A ja sam i sebi dosta pomagao kaj se tiče literature i svega jer sam htio biti što samostalni. Slijepima upravo moderna tehnologija uvelike olakšava život, ali bez obzira na suvremena poboljšanja, postoje specifične potrebe koje se mogu rješavati samo permanentnim radom i pomaganjem svakom pojedincu koji je pogođen ovom vrstom invaliditeta. Velikom interaktivnom izložbom, treće izdanje Drava Art Biennale 2017. ušlo je u svoju završnicu. 16 autora u Galeriji Koprivnica predstavilo je svoje radove na temu vode. Izložbom u Galeriji Koprivnica Drava Art Biennale 2017. došao je do svoje završnice. Kroz 8 mjeseci odvijale su se brojne aktivnosti, a sve na temu vode kao javnog dobra i osnovnog ljudskog prava. Mi smo ponovo se fokusirali kao i do sada na to da naš projekt ne traje samo jednu izložbu, već da to nastojimo rastegnuti nekako tijekom cijele godine u smislu da građane educiramo o pitanjima vode. Ovog puta bavili smo se pitanjem vode u javnom prostoru, na koji je način ona utjecala na oblikovanje gradova ili na urbanitet nekog grada. Naravno, rijeka Drava, s obzirom da nam ime potječe iz njezinog naziva, a i grad Osijek je smješten upravo na rijeci Dravi. Jako nam je drago da smo osim aktivnosti u Koprivnici uspjeli održati aktivnost u gradu Osijeku, jednu edukativnu, jako zanimljivu šetnju koju smo ponovili i kod nas. To su bile finalne aktivnosti pred samu izložbu. Pitanje je koliko prisustvo vode oblikuje gradsko tkivo i na koji način utječe na formiranje identiteta nekog grada, sagledano je iz raznolikih kuteva, arheološkog, etnološkog, povijesnog i urbanističkog. S arheološkog imali smo zanimljivo predavanje našeg ravnatelja Roberta Čimina na Bedemima. Zatim smo se bavili vodenim bićima u mitologiji kroz predavanje naše kustosice Marije Mesarić, koju je pratila izložba Ivana Andrešića. Gordana Špoljar Andrešić nam je uz Dan muzeja pripremila zanimljivu instalaciju koja je propitivala intimističke veze s vodom u gradskom parku na Fontani. Imali smo i performans Bojana Koštića koji je u biti i dio izložbe Drava Art Biennale i predstavljen je ovdje dokumentacijom koji se odvijao tijekom naše šetnje u 9. mjesecu, a bavili smo se i pitanjem potoka u svibnju kad su nam Ranko Pavleš i Antonio Grgić ispričali nešto o tome kako je potok nekada izgledao i utjecao na naš grad i koje su možda mogućnosti da u nekoj bližoj budućnosti on ponovo postane aktualan i da ga ponovo nekako prigrlimo u svoje življenje. Treće izdanje Drava Art Biennala organizirano je u suradnji s još jednim gradom na rijeci Dravi, gradom Osijekom i njegovim muzejem likovnih umjetnosti. Multidisciplinarnom izložbom otvorenom u Koprivnici, 16 autora je kroz 15 radova prikazalo svoje viđenje vode. Tih 16 radova, 16 autora kroz 15 radova je pokazalo upravo to. Oni su pristupili ovogodišnjoj temi javnog poziva vrlo temeljito i dobro. To možemo vidjeti recimo na prvu onako sigurno odmah u radovima recimo Barbare Bjeliš ili domaćeg autora Ivana Gundića koji govore o legalizaciji, odnosno o zakonskom okviru gradnje fontana, ali i o njihovoj estetici možemo reći općenito koja je svrha i namjena gradnja jedne fontane kao mjesta
javnog okupljališta u nekom gradu. Kroz medij fotografije, videa, performansa, slika, instalacija, umjetnici propituju, ističu i ukazuju na brojna pitanja. Koprivnički autor Bojan Koštić se tako kroz performans pozabavio temom fontana kao mjestom susreta i nade. Nostalgični pristup dosta je imala i Kristina Marić, jedna umjetnica iz Osijeka, koja je u višesatnom performansu, inače izvedenom u Osijeku, na glavnom gradskom Osječkom trgu, zapravo kroz igru povezala zemlju koja se nalazi uz rijeku Dravu i samu vodu iz fontane, znači iz javnog prostora. Autor koji iz zanimljive perspektive prikazuje tajne pod vodom, kroz tri video zapisa ukazuje na odnos prema vodi i prirodi. Pa radi se o mojim snimkama, znači podvodnog svijeta Kupe u sklopu izložbe koje se više ne sjećam kako se zove, zato je davno bilo, ali recimo nekakav podnaslov je Ribe, bombe i kulturna baština. Znači na istom mjestu se nalazi kulturna baština iz vremena Kelta, sisačkih, koja je točno ta jedna lokacija ispod takozvanog Novog mosta, gdje su po završetku rata branitelji odlagali, da tako kažem, umjesto da su nosili gdje treba bombe, municiju i te stvari. Tako da sam ja to onda podijelio u tri cjeline. Znači jedan gdje su samo te bombe, jedan gdje je ta kulturna baština, odnosno arheološki lokaliteti i podvodno stanovništvo. Ribe, zmije, rakovi i to. Veliku pažnju posjetitelja na izložbi su izazvale instalacije i nešto drugačiji pristup umjetnosti koji su upravo propitivali moć vode te njenu snagu, silinu, ali i memoriju. Tom temom su se pozabavile tri autorice. Jedna je Vana Gačina koja u svojoj interaktivnoj instalaciji povezuje vodu, pokret i zvuk. Zapravo to su ove bačve koje posjetitelji mogu pogledati. Osim toga, na istu temu se vezuje zapravo jedan eksperimentalni film dviju autorica, Neve Lukić i Sare Ražeji, koji govori o podzemnim tokovima vode i njezinim, možemo reći, moćima. Drava Art Biennale temelji se na istraživanju, novim produkcijama, multidisciplinarnosti, multimedijalnosti i društvenom angažmanu kroz umjetnost, a sve se to moglo vidjeti na izložbi u Galeriji Koprivnica, koja će osim koprivničkoj publici biti predstavljena i u Osijeku u srpnju 2018. godine. Može li se naučiti učiti te koje su tajne uspjeha, učenicima osnovne škole Braća Radić otkrio je njihov vršnjak, a otkrio to i našoj ekipi. Može li se naučiti učiti jedno je od glavnih pitanja svih učenika, a do odgovora je došao jedan od njih. Josip Mikulić, učenik je 7. A razreda osnovne škole Braća Radić, koji je osim uspješnog učenika odličan kolega i prijatelj. Josip je tako primijetio problem koji imaju njegovi vršnjaci u razredu, te je svojoj razrednici izrazio jednu želju. Pa to je u stvari Josipova želja. On je krajem 6. razreda mene prišao na hodniku i pita razrednice mogu li ja održati jedan sat razrednika. Moram priznati da sam ostala vrlo iznenađena jer dječak 12 godina s ovako zrelim pitanjem. Na moje pitanje na koju temu on je to obrazložio učiteljice, ali oni ne znaju učiti. Oni svi štrebaju, uče prije ispita. A ja bi im htio pomoći. No međutim, situacija je bila takva da su skoro svi pismeni bili napisani i da je ostalo još nešto usmenih odgovora, pa smo se uspjeli usuglasiti da će on to svoje želju, predavanje napraviti na početku 7. razreda kad kreće nova runda ocjena i tome slično. On se tome složio i moram priznati da je jako dobar materijal pripremio preko praznika. I u drugom tjednu nastave smo mu uspjeli ispuniti tu želju. Nakon održanog sata u svojem 7A nisam uspjela sakriti veselje i iznenađenje koje on tad pripremio, pa sam sve to naravno morala prenijeti kolegama, a onda se uslijedilo evo ovo, sat za sat. Josip je preko ljetnih praznika pripremio predavanje, a što ga je potaknulo na promišljanje i ideju da s ostalima podijeli naučena znanja, sam nam je otkrio. Potaknulo me to jer sam vidio da moji kolege, učenici, nisu znali kako se organizirati, kako početi učiti. Sad smo već došli u 7. razred, imamo 3 više predmeta, trebamo se bolje organizirati, odrediti raspored, kako ćemo što učiti i kada, kako.
Zatim sam primijetio pitanja zašto mi treba matematika u životu, nije da ću postati nešto vezano s matematikom. I onda sam ja to išao njima objasniti. Dao sam im savjete, ispitali su sami sebe jednim kvizom kako oni dobro uče doma. U svom je predavanju pripremio i kviz kako bi učenici sami sebe mogli izanalizirati, te im je otkrio kako naučiti učiti. Može se naučiti učiti, ima 10 jednostavnih savjeta, pomoću njih može svatko dobiti željene ocjene. Prvi savjet je da odredimo kojem tipu učenika pripadamo. Recimo, postoje vizualni, auditivni i taktilni ili dodirni tip. Vizualni, njima su bolje slike, grafikoni, nešto što mogu vidjeti. Auditivni, oni pak više zapamte kad slušaju nastavnika na satu, kad slušaju neku, recimo, audio lektire. I dodirni, oni što izrađuju makete, modele, nešto što si mogu vizualno pokazati i dodirnuti. Sljedeći ima, boje puno pomažu. Svaka boja na neki način pomaže nama, recimo zelena odmara nas, odmara oči, opušta nas. Plava ojačava nam razmišljanje i pamćenje. I zapravo svaka boja ima svoju svrhu. Onda važno je napraviti, recimo, prije ispita, nekakav ispit prije ispita. Ona pitanja na kraju svake lekcije za ponavljanje, sastavite jedan test prije testa, ponovite ga, izvježbate ono što ne znate, to malo više ponovite, ovo što znate, to znate. Otkrio nam je i kako mu je najteži predmet povijest, a u budućnosti se vidi u nekom zanimanju vezanom uz obrazovanje. Osjećam se ponosno jer to sam već stvarno dugo razmišljao i onda kad sam to počeo pripremati, to sam sve spremio, predstavio se svojim kolegama, kolegama iz drugog razreda i oni su to dobro saslušali, primijetili i sve dobro prošlo. Kroz Josipovo predavanje učenici su dobili savjete kako naučiti učiti i uspješno se pripremiti za školske testove, a svako njegovo izlaganje popraćeno je dugim pljeskom. Josip je sa svojim kolegama podijelio znanja do kojih je sam došao sa željom da svi uspješno savladaju školske obaveze te da im ostane dovoljno slobodnog vremena za igru i ostale aktivnosti. Dragi gledatelji, s pričom o odličnom i perspektivnom učeniku Josipu došli smo do kraja još jedne emisije Podravina i Prigorje. U nastavku pogledajte emisiju Info Plus Koprivničko-križevačke županije, a mi vas pozdravljamo do idućeg tjedna.